Znači, nitko neće otići odavde da ne bude zbrinut. To je ono, mi na potres nismo utjecali. Što se tiče zakona, slušajte sada predsjednicu kluba Stranke rada i solidarnosti, pa ćete sve znati oko donošenja zakona, da ovdje ne poklonim. Možete samo kratko prokomentirati prosvjed gradske oprave? Da se na ovoj sjednici radnoj sabora, koji će sve sazvati nakon izbora, to je 8 mjeseca, da ne se to je naš uvjet za razpuštanje sabora. A javna rasprava i tako ide 30 dana. Na nju ne može biti sad, to je zakonski obrat. Ali poslušajte stav predsjednika kluba, upravo izdogovaran u Dvercima, idem iz Dvercitu. Zastupnici kluba Stranke rada solidarnosti neće dići ruku za raspuštanje sabora, a bez njih se ne može raspustiti sabor. Ako se ne obavežu vlada da će na prvoj radnoj sjednici izmijeniti zakon. Evo, to je naš uvijek. Hvala lijepo. Kratak komentar na prosvjed oporbe jučer. Koji? Ne bi ja komentirao. Zašto? Pa zato što ne bi komentirao oporu demokracije. To je komentar moj, treba ima pravo da prosjeti. Nije se mene slušali, koji je naš uvjet za razmutanje sam. A onda je deplasiran prosjet oporbe. A ne baže oporba više doprineti gradu nego gradonačelju. I preko kluba Stranke rada i solidarnosti u Saboru. I preko gradonačelnika u gradu Zagrebu i u Skupštini. Gdje imamo 1926 ruka, a oporba može zahtijevati, a gradonačelnik izvršava. I zato ne bi to komentirao. Ne mogu komentirati ono što radi. Evo, Medak govori o svojim uspjesima, građani trebaju voditi uspjesima na svakom godinu. A oni koji nisu u životu napravili ni kotec, ja ne mogu komentirati. Hvala vam.